Većina ljudi traži velike prekretnice, onaj magični trenutak kad sve krene nabolje, ali promjena rijetko dolazi kao eksplozija. Češće, kao tiha kap koja danima puni čašu. 5 minuta čitanja svako jutro, istezanje prije spavanja, zapisivanje 3 stvari na kojima si zahvalan, jedan dubok udah prije nego što odgovoriš u afektu, zalijevanje biljke, pospremanje kreveta, čaša vode umjesto gaziranih sokova. To nisu beznačajne stvari, to su mikrosignali tvome mozgu, da si sposoban za promjenu, da brineš o sebi, da preuzimaš kontrolu. Jer disciplina ne počinje u teretani, nego u malim trenucima kad biraš svjesno. Danas ne moraš promijeniti cijeli svoj svijet, samo odaberi jednu stvar koju ćeš raditi bolje. I ponovi to sutra, i preko sutra, i jednog dana pogledat ćeš unatrag i shvatiti da te male odluke nikad nisu bile male. Bile su početak novog tebe. Ako ti se svidjelo, sačuvaj ovaj video. Možda ti baš sutra zatreba podsjetnik da promjena počinje s najmanjim korakom.